Evo, možda neki komentar za večerašnju utakmicu. Može. Misimović, Džeko, jedan gol, Pjanić, asistencija i Bišević gol i to je to. Hvala. Dobro, hvala puno. Evo, šta očekuješ od večerašnje utakmice? Očekujem 2-3-0 za nas, mislim, bit će teško, ali nadam se da ćemo opravdati ulog favorita. Strijelci? Džeko i Bišević dva puta. Evo, hvala puno. Očekivanje, sigurna pobjeda, dva gola razlike. Strijelci? Strijelci. I Bišević i Džeko. Samo sekund. Sad. Pa mislim da će biti najmanje 3-1. Možda strijelci? Džeko i Bišević obavezno. Dobro, hvala vam puno, prijatno. Zdravo, može jedan komentar za večerašnju utakmicu? No, može. Rezultat? Pa, 4-1. Strijelci? Pa, Džeko 2 i Pjanić. Dobro, hvala vam, prijatno.